Misu večere Gospodnje na Veliki četvrtak u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Uz biskupa koncelebrirali su katedralni župnik i kanonik don Krešimir Mateša, bolnički kapelan fra Mate Topić, biskupov tajnik i ekonom Doroko Glasnović te umirovljeni biskup Ante Ivas. Slavlje večere Gospodnje puno je simbolike. Sve te večeri upućuje na ljubav i služenje. Nalije zatim vodu u praonik i poče učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. I dođe tako do Šimuna Petra. On će mu, Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus, što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Za Kristove vjernike, za sve nas, svih ovih stoljeća, ovo je večera na kojoj Isus daje zapovjed ljubavi. Pokazuje nam kako jedni drugima služiti, ustanovljuje Euharistiju kao trajni spomen svoje nazočnosti. Služite jedni drugima iz ljubavi, po primjeru Kristova. To nas onda čini kristolikijim, njemu sličnijima, ali i opranima, očišćenima, dostojnima sjesti s njime za stol vječne gozbe. Svijet današnjice ne cijeni služenje iz ljubavi, iz dobrote. Gotovo da u to više i nevjeru. Današnjica nameće drugačije služenje, i straha i podčinjenost, po zakonu jačeg, slabiji služi da bi opstao, preživio. Služenje drugome, u obitelji, na poslu, u susjedstvu, u međusobnim odnosima, ako je lišeno ljubavi, pretvara se u poniženje i gubitak dostojanstva. Isus nam je ponudio sasvim drugačiji primjer. On to čini iz ljubavi i na spasenje čovjeka. On služenje pretvara u vrhunac dostojanstva i čovjekova ostvarenja, jer ga slobodno izabire i daruje. Isus želi da čovjek tim putem služenja iz ljubavi ostvari sebe po slici služenja Kristova. Nakon homilije biskup Rogić oprao je 12 bratima katedralne bratovštine noge. Thank you.
Po završetku pričasti šibenski biskup Tomislav Rogić prenio je posvećene hostije na pokrajni oltar šibenske katedrale te se zadržao s vjernicima u meditaciji i molitvi.